Burnu reakciju gradskih vijećnika izazvala je dopuna dnevnog reda u kojoj gradonačelnik Mato Franković traži suglasnost za sklapanje sporazuma s Lagunom Trade, tvrtkom na čijem čelu sjedi investitor Franjo Pašalić s kojim Franković već godinama vodi otvoreni rat. Nakon niza prepirki, tužbi, pokrenutih sudskih procesa ali i medijskih prepucavanja, gradonačelnik će ipak pristati na sve što Pašalić od njega zahtjeva. On pak za Dubrovačku televiziju tvrdi kako je sve davno trebalo biti riješeno. Do ovog sve skupa nije uopće trebalo doći, po meni. Po normalnom razumu, ljudskom i nečemu. Ili ko se razumije u struku. Da je ovdje bilo razuma u struku, onda ne bi do ovoga došlo. Ali vidite da se danas u Hrvatskoj više ima nestručni nego stručnih ljudi. Šta ću ja sad? Sporazumom se grad Dubrovnik obvezuje poduzeti sve potrebne radnje radi izvlaštenja čestica za izgradnju šetnice Lungomare uz bazen B Marine Gruž. Također obvezuje se Laguni Trade u zakup dati 5 parkirališnih mjesta za električna vozila putem sanitata i to na 20 godina po završetku radova i ishođenju uporabne dozvole, ali i dodatno mjesto koje udovoljava parametrima za vatrogasni pristup bazenu. A šta mislite da sam ja trebao truditi nešto, da bi nešto ja ikako napravio u životu protiv Republike Hrvatske ili grada Dubrovnika, koga ja nikad nisam u životu ništa radio bespravno, pa tako i uvijek sam se držao zakona i prava, tako šta će, ne znam. Kako odluče, sve meni je iskreno sve jedno. Iako ovakvim sporazumom gradonačelnik u jednu ruku odava dojam kako priznaje da je Pašalić od samog početka bio u pravu, on pak tvrdi kako drugčije nije moglo završiti. Sve ovo njegov poraz, ovo je ovo je, kako bi rekao, ovako je moralo biti. Ovo je jedino ispravno što je se zakonski i u bilo kojem smislu trebalo dogoditi. Da ja znam, on smatra da je poraz, neka je poraz. Meni je u interesu, ja stalno govorim da je meni u interesu to srediti, šta ja. Laguna Trade će prema sporazumu u roku od 2 dana od sklapanja sporazuma povući tužbe protiv grada Dubrovnika pred Upravnim sudom u Splitu i Općinskim sudom u Dubrovniku, kao i odustati od podnesene žalbe pred resornim ministarstvom. Pa normalno ću napraviti. Ono sve što smo se dogovorili, ja ću ispuniti. Ipak Pašalić smatra kako u cijeloj ovoj priči nije bila riječ o pravdi, već o nedostatku znanja i struke. Ovo je struke i pobjeda zakona, tako nije ovo pravde. Šta znači pravda? Ovo je pobjeda struke. Ja sam se uvijek vadio na struku i na zakon. Ovo je pobjeda struke i zakona. Ja sam uvijek znao zakonski da se ne može nekome oduzeti koncesija, a bez da se s njim ne dogovori. To sam uvijek znao od prvog dana i to i dijete je moglo znati i pročitati ako zna zakone. Kako dodaje, nije vrijeme ani potreba likovati. Drago mu je da se cijela priča završava, no dodaje kako je ipak izgubljeno previše vremena.